Avanturistički park Peć Mlini u općini Grude postaje sve atraktivnije turističko odredište. Mjesto je to iznimnih prirodnih ljepota i kontinuiteta života. Unatoč današnjoj kiši, naša ekipa posjetila je ovo mjesto. Pogledajmo priču. Avanturistički park Peć Mlini raj je za ljubitelje prirode i adrenalina. Najveća atrakcija parka je Ravlića pećina, koja svojom ljepotom i bogatom povješću privlači brojne turiste iz svih krajeva svijeta. Ravlića pećina duga je 150 metara i sastoji se od tri odvojene prostorije. No, arheološka istraživanja pokazuju kako se život odvijao zapravo samo ovdje u prvoj prostoriji. A dokaz o tome su pronađeni ljudski ostaci, odnosno kostur djevojčice stare 2 godine, koji datira iz 5700 godina prije Krista. Zanimljivo je da je kostur ostao čitav, očuvan i na jednom mjestu, a oko njega se još živjelo stoljećima. Ujedno je jedno od najvećih arheoloških otkrića na području jugoistočne Europe. Tu je pronađeno da su tu ljudi živjeli prije 8000 godina. Mlađe kameno doba neolitik i živjeli su negdje do 1500 godina prije Krista, kad je najvjerojatnije potresa ove gromade kamena meni iza leđa su pale sa stropa. Oni pobjegli vani i nisu se više vraćali živjeti. Miljenka, inače turistički vodič kroz park, netko je tko ima bogato znanje o povijesti ove pećine, ali i o svim legendama i mitovima koji kruže o ovom povijesnom mjestu. Ističe kako su posjetiteljima najzanimljivije priče o vilama i hajducima. Znamo da pouzdano da su hajduci ovdje održali svoj sabor, pravili su barut za svoje potrebe, a gdje su hajduci, tu su i vile. A legende o vilama, naročito na ovim područjima, uvijek su bile zanimljive i za stare, i za mlade, mušku, žensku populaciju, svima. Uz Ravlića pećinu dostupni su i drugi sadržaji poput avanturističkog parka, ziplajna, ferate ili izletišta. Cijeli program pokretanja ovog avanturističkog parka započeo je 2019. godine, no projekt, ističe načelnik Ljubo Grizelj, nije do kraja završen. Danas imamo na godišnjoj razini preko 15, možda već i 17-18 tisuća posjetitelja uz nula marketinga, još uvijek mimo marketinškom smislu. Ništa tamo ozbiljnije i značajnije ne ulažemo upravo zbog toga što nije po mom ili po našem sudu nije projekt do kraja završen, to je jedna stvar. Druga stvar što bi ipak željeli tu destinaciju sačuvati od pretjerane eksploatacije u tom turističkom smislu, jer znate, lako je dovesti sad malo marketinga, malo društvenih mreža i slično i potrošiti destinaciju u kratkom vremenu. Ni načelniku, ani djelatnicima avanturističkog parka nije u cilju masovni turizam. 7000 godina vi imate organiziranog na neki način boravka ljudi i bavljenje tim i onda da to sad potrošimo za godinu ili dvije ili tri dana masovnom eksploatacijom u turističkom smislu, nećemo dobiti ništa. Mi smatramo i naša orijentacija je da to trebamo kontrolirano pustiti javnosti. Još uvijek nam nije potrebno ograničavati broj, ali to kontroliramo eto, tim suzdržanim, ajmo reći, marketinškim aktivnostima. Peć Mlini oaza je za sve koji su željni avanturizma i adrenalina, a tu je i sad povijesti onima željnima priča o vilama i hajducima.